Hvala lijepo na pozivu i na prilici da budem među vama večeras, a još više da vam se mogu obratiti sa ovog svečanog mjesta. Već sam rekao nekima od vas, imao sam prilike samo kratko baciti pogled u ovu prekrasnu dvoranu koju je netko doista osmislio i pripremio tako da kad čovjek uđe u ovakvu dvoranu, već pola njegovog uma je usmjereno tamo gdje treba biti usmjereno. Tim više što još kad imam prilike večeras, nekih 37 godina kasnije, vidjeti braću i sestre ispred sebe, to je onda još dodatna prednost. Jedno je vidjeti dvoranu, a drugo je vidjeti one koje je Bog pozvao i koji su se odvazali u svoje vrijeme i došli i koji su spremni otvoriti uho uvijek za glas Božje riječi. Ovo je sveto mjesto, kao što sam rekao, i uvijek s ovog svetog mjesta zapravo treba se riječ Božja isticati. I ja bih ipak nekoliko samo riječi prije nego što uđemo u Božju riječ rekao, imao sam prednost u proteklih 37 godina služiti na nizu mjesta u Hrvatskoj, od Zagreba preko Like, ne znam koliko od vas znate ta područja, to je jedno prekrasno planinsko područje u Hrvatskoj. Tamo sam proveo na službi, pa čak sam bio u kontaktu i sa Zadrom, jer su me na neki način povezali. Lika, Karlovac, Zadar, onda sam služio u Bjelovarskom kraju, tamo sam proveo neko vrijeme i jedno vrijeme sam proveo na službi u našoj školi u Maruševcu, koja i dan danas djeluje. Oko 220 učenika je prije tjedan dana maturiralo u srednjoj školi i 6 diplomanata, odnosno magistarskih završenih je bilo i to je ono što nas radovalo u teologiji. Tako da imamo nove kolege i kolegice koje su spremne cijelim svojim umom, dušom, tijelom služiti u službi Božjoj. I to kao obrazovane osobe koje žele dati svoj znatan doprinos. Budući da našu uniju sačinjava i Slovenija, mogu vam reći da u Sloveniji imamo jednu malu skupinu djelatnika, ali vrlo, vrlo efektnu, vrlo učinkovitu, koji djeluju u 15 slovenskih crkava i nekoliko manjih skupina. I crkva u Sloveniji je nevjerojatno dinamična crkva. Ta dinamika se ne može prepoznati skoro nigdje u našoj uniji do te mjere. Njihovo usmjerenje je naročito na zdravstvenom planu, imaju jako veliki broj liječnika, medicinskih sestara i drugih medicinskih djelatnika i vrlo vješto i efektno se udružuju, međusobno surađuju i na tom području djeluju i misijski s tog područja i oni dobar dio svojih prijatelja regrutiraju i s njima onda rade i vrlo jedna lijepa dinamična atmosfera. Što se Hrvatske tiče, tamo je negdje preko 80, možda 90 crkava trenutno aktivno i imamo oko 25 pastora uključeno u službu i to je ono što je onaj veći dio naše unije. Svakako u Hrvatskoj djeluje već preko 100 godina prisutno i u nekim sredinama djelo ima uzlazni efekt, a u nekim sredinama, nažalost, mogli bismo reći u najboljem slučaju stagnira, nažalost u nekim sredinama ono pada dobrim dijelom zato što u zadnjih 5, 6, 7 godina, prije 8 godina je Hrvatska ušla u Europsku uniju i tada nam je dobar dio članstva, možda 20-25% i to najkvalitetnijeg vjerništva otišlo i povuklo sa sobom svoje obitelji, svoju djecu, prodali svoja imanja i sad žive negdje drugdje.
Tako da na jedan vrlo neobičan način smo doživjeli nešto što, ja kažem našem kolegi Draganu, bojim se da to očekuje i druge krajeve kad se otvore takve mogućnosti. Tako da to je jedna zbilja. S tom zbiljom se mi susrećemo, to još uvijek ne znači da se nešto loše dogodilo, nemamo nekih onako bombastično loših vijesti koje bi trebale uznemiravati. Dobar dio tih ljudi koji su otišli, oni su i danas vjernici u nekim drugim krajevima. Nažalost, neki, kao što to obično biva, kad se susretnu sa nekim drugim sustavom vrijednosti, onda taj sustav vrijednosti postane dominanta i onda omjer vjere i predanja Bogu se počne mijenjati u njihovom životu, tako da i to prepoznajemo. To je što se tiče Hrvatske konferencije i ono što je u neposrednom vašem susjedstvu ovdje, što ste imali možda prilike i posjetiti, a to je Albanija. Albanija je najnovije polje u cijeloj, mogli bismo reći, našoj diviziji. Prije otprilike 30 godina su prve osobe polako počele stupati u Albaniju, prva krštenja se tamo događati u onoj čuvenoj piramidi u Tirani, koja više ne postoji, ona je postala jedna ruina, više čak ni nije ugledna, iako je u samom središtu napravljena, ali tamo su mnogi donosili odluke. Od tamo su se formirale i druge crkve. U Albaniji trenutno imamo 5 crkava i nekoliko skupina i tih 5 crkava imamo u Tirani 2, imamo u gradu Duresu 1, imamo u Korči 1 i još 1 u Elbasanu. U Škodri imamo skupinu i još u nekim gradovima Vlora, Berat i tako dalje. To su mjesta u kojima se dio naših vjernika okuplja. Evo, to je što se tiče Albanije. Dodao bih samo ono što je možda neobično i možda jedinstveno za gotovo bih rekao cijelu našu diviziju, a to je u Albaniji imamo jedan ne tako davno, prije 3 godine otvoren vrtić za djecu i to je ono što je vrlo, vrlo efektno se pokazalo. Ja, nažalost, nemam sad fotografije da vidite, ali 40 djece, uglavnom neadventističke djece, do 5 adventista je u toj skupini, sve drugo su neadventisti. Ovu godinu, recimo, njihovu školsku, te djece vrtićke dobi, od možda tamo 1,5, 2, do 5, 6, 7 godina, su završili na način da su sva djeca imale u našoj crkvi, u sred Tirane, program, a puna dvorana je bila njihovih roditelja, njihovih prijatelja, rodbine, koji su došli da slušaju kako njihova djeca, muslimanska, pravoslavna, katolička djeca, govore o Bogu, kako se raduju Kristu i njegovu dolasku. Vrlo interesantno. To je, vi sami znate, nekad su fratri rekli dajte nam djecu, za drugo ne brinite, I ti roditelji, ne zato da ih mi na neki način vrbujemo, nego smo samo otvorili mogućnost da na jedan kvalitetan način se ta djeca obrazuju tamo, da provode vrijeme i da roditelji mogu biti sigurni na svojim radnim mjestima u rukama sigurnih učitelja, stvarno kvalitetnih, predanih naših vjernika, su ta djeca prisutna. Svake godine dobijemo i nekog od naših vjernika iz Amerike ili iz nekog drugog područja, tako da ta djeca imaju konstantno nastavu engleskog jezika i to od osobe koja govori onako izvorni engleski jezik, tako da paralelno ta djeca govore na albanskom i normalno igraju se na albanskom, ali s vremena na vrijeme, kad je takav trenutak, oni pređu na engleski jezik i to im je jednako tako blisko i to roditelji jako cijene. I to je mogućnost koju crkva u Albaniji vješto koristi. Trenutno je jedna skupina njih, recimo, završila i sad oni idu u 1. razred osnovne škole, a
još je ostalo 36 za dalje, s tim da nove još nismo primili. Tako da vjerujemo da će sljedeća školska godina, nazovimo i tako, biti još veći broj, preko 40 djece u Albaniji. To je ono što nas raduje. I tako bih mogao nastaviti da, kao što kaže ona situacija u djelima, da popadate s prozora, jer ima puno tako lijepih iskustava. Vi se sjećate mladog čovjeka koji je neustrašivo stao pred narod. Dolazilo k njemu mnoštvo naroda. Dolazili su vojnici, dolazili su ljudi raznih profesija. I svatko od njih je sa znatiželjom slušao. Ono što je on izgovarao, ono što je on izlagao, bilo je tako novo, tako svježe, tako privlačno, da mnogi od njih su jednostavno razapeli svoje šatore tamo gdje je on govorio i nisu mogli otići iz tog mjesta. Situacija je bila tako, kako bismo rekli, se povećala, nabujala odjednom, da je došlo do vlasti u Jeruzalemu. I kad su vlasti u Jeruzalemu shvatili što se to događa, vi znate, svaka vlast je jako osjetljiva kad se negdje počne okupljati narod. I onda su rekli, mi ne možemo dopustiti da nam se događa na našem teritoriju gdje mi vladamo, gdje mi upravljamo, da se nešto događa da mi ne znamo što. Izvještaj koji nalazimo u Bibliji kaže da su poslali tamo posebnu skupinu istražitelja koji su imali specijalan zadatak da ispitaju tko je on, tko je taj, koje je njegovo djelovanje, zašto on tamo djeluje, zašto on radi. Bio je to mlad čovjek, oko 30 godina. Čitamo o tome, vi se sjećate, u Ivanovom ili Jovanovom evanđelju, to je već prvo poglavlje, tamo od 19. retka. Ono što bih ja želio samo za kratko istaknuti, postojala su 3 osnovna pitanja. Prvo pitanje je bilo tko si ti? Drugo pitanje je bilo zašto ti krštavaš? I koja je tvoja zapravo uloga? Koja je tvoja vrijednost? I ono što mene posebno oduševlja, taj mladi čovjek koji je tada neustrašivo stajao pred tim velikim mnoštvom i posebno izabranom skupinom koja je došla i koja se legitimirala i rekla, mi želimo znati, mi smo poslani. Bilo je tu i onih koji su bili farizeji, bilo je predstavnika drugih onih vjerskih partija. Taj mladi čovjek je na jedan fantastičan način odgovarao. Ja ne znam kad bi vas danas pitao netko tko si ti. Ja se sjećam kad sam ja bio učenik osnovne i srednje škole, moram priznat nisam uvijek bio sretan kad me netko pita tko si ti. Zašto si ti različit? Sjećam se u srednjoj školi kad sam bio, silom su mi otvarali usta i htjeli staviti cigaretu i rekli ti ne možeš biti drukčiji od svih nas. Svi su pušili. Svi. Osim mene i još jednog mladića. Međutim, njega nisu posebno tretirali, on je bio onako. Ali mene su imali izazov da pripreme da budem drukčiji. Ja moram biti drukčiji. Onda kad sam u petak kupio svoje stvari i spremao se da odem da napustim nastavu petak poslijepodne, oni su uzeli moje stvari, nekad i jaknu. Ja sam vrlo često bez toga otišao, to sam tek u ponedjeljak našao kad sam se ponovno vratio. Nitko ne voli tu posebnost. I moram priznati da sam nekad i sam kao mlad čovjek razmišljao, a zašto su moji roditelji baš morali to izabrati, zašto smo mi takvi, a nismo kao i drugi, zašto moram ja sad biti izložen svim tim neugodnim situacijama. I ono što vremenom, kako su dani, mjeseci i godine prolazili, moje sazrijevanje bilo sve veće i veće i shvatio sam ono što prorok Ivan je u tom vremenu shvatio,
da njegova uloga je puno dublja, puno značajnija nego samo biti kao član neke zajednice, neke crkve i da kažeš jesmo mi i tako dalje. Dobar dio naših vjernika i dan danas nisu u stanju da na jedan kvalitetan način deklariraju, da izreknu ono tko su i što su, nego vrlo često onako sa nekim podozrivim, kako bi rekao, i sramežljivim pristupom, joj, da, nismo, jesmo, pa nismo mi takvi i tako dalje. Ja kad čitam o ovom mladom čovjeku na pitanje tko si ti, izvještaj ovdje kaže, on priznade i ne zanijeka. Znate nekoga koga su također pitali tko si ti? Neki su čak rekli, mi znamo, ti si taj, vidjeli smo te, čuli smo te, prepoznajemo tvoj govor. Sjećate se tko je bio taj? I na isto to pitanje, tko si ti, iza toga čitamo, on je zanijekao. Jedanput, čak 2 put, 3 puta zanijekao i onda je odjeknuo onaj neobični glas. Na ovo pitanje tko si ti, čitamo za ovog mladog čovjeka, kaže, on je priznao. Što je to priznao? Ajde da vidimo. Kaže, ja nisam Mesija. Dakle, upitaše ga, jesi li Ilija? Nisam, odgovori. Jesi li očekivani prorok? Ne, odvrat. I sad im je već bilo dosta svega. I onda su postavili pitanje, a tko si ti? Hoćeš li nam konačno reći tko si? Jako neobičan pristup. Na pitanje tko si, prorok Ivan odgovara kako? 3 puta odgovara sa kojom riječju? Ne. Ja sam poslije razmišljao dosta, mi kao adventisti, doista, ja mislim da ni jedna skupina nije toliko obilježena kao adventisti koji su u svojoj praksi navikli odgovarati sa riječju ne. Kad su meni nudili ovako malo iz stresu, one 3-4 cigarete vire, izvoli, uzmi, posluži se. Ne. Kad su me nudili sa kavom, ne. Onda donesu pravo ožujsko. Ste čuli za ožujsko pivo? Da. Kao i Nikšićko. Super, raslađuje u ovakvim danima. Ne, hvala. I to je nešto karakteristično za adventiste, zar ne? Ne. I onda zaključak, ja se sjećam ko danas, još odzvanja u mojim ušima, je bio, vi adventisti ništa ne smijete. Jadni vi. I sjećam se ljudi koji su me sažaljevali, onako istinski sažaljevali kao jadnika koji ima tako grube i čvrste roditelje koji mu ne dozvoljavaju da se ponaša tako i tako. Je li prorok Ivan imao taj osjećaj niže vrijednosti kad je odgovarao s ovi 3 ne? Ne. Ono što je interesantno, njegovo ne nije bilo zapravo ona stvarna negacija. Imao usred Osla, ima jedan spomenik, tako otprilike poput vaše propovedonice te širine, na njemu je bista jednog revolucionara iz Drugog svjetskog rata. On je bio član norveškog otpora protiv okupatora, njemačkih okupatora koji su bili u Njemačkoj. I onda izvještaj kaže kad su ga uhvatili, onda su ga na razne načine mučili u namjeri da on oda koji su bili suradnici, ko je sve bio uključen. I na svako pitanje koje su ga pitali, on je samo odgovarao ne. Ispod njegovog uzglavlja piše samo jedna riječ. Ne. Ne. Zašto ta riječ je toliko značajna na tom spomeniku da ljudi stoje i gledaju tog čovjeka tamo, mislim da se Larry Sand zove, i ispod njega je istaknuta samo jedna riječ, ništa posebno o njemu, samo
je bio poznat po tome što je rekao ne. Zato što je njegovo ne bilo jedno veliko da. U prilog koga? Onih koje on cijenio i čije živote je tako cijenio. Kad govorimo o proroku Ivanu, 3 njegova velika ne su bila jedno veliko da imala u pozadini. On je u svoje vrijeme, on je Kristu rekao jedno veliko da. Tako da nije imao nikakav problem više da u svom životu na bazi tog velikog da, ja želim njega slijediti, on kaže kad god je to trebalo, kad god je bila takva situacija i takav izazov, on je jednostavno odgovarao ne. I nije imao nikakav osjećaj manje vrijednosti i nastupao je na jedan vrlo, vrlo odvažan i hrabar način. Međutim, definitivno ovdje kaže da istražitelji nisu baš bili previše oduševljeni time i pitaju ga, što ti kažeš sam o sebi? Ono što dalje čitamo, to je kod mene 23. redak, kaže ja sam. Oho, evo sad potvrdan odgovor. On kaže ja sam glas jednoga koji viče u pustinji, ispravite put Gospodnji kako kaza prorok Izaija. Razumijete taj odgovor? Što je zapravo ovdje prorok Ivan odgovorio? Što znači reći ja sam glas? Postoji netko kome sam ja glasnik. Taj netko se nalazi u pustinji. Ovaj odgovor u sebi ima takvu dubinu da zapravo kad bismo u punom smislu razumjeli ovaj odgovor, tresli bismo se od tog značenja. Kad prorok Ivan kaže ja sam glas, onda probat ću vam najjednostavnije razumjeti onako kako ja to shvaćam. Postoji puno misli u mome umu, a da nema ovih glasnih žica, da nema ovog instrumenta ovdje, da te misli se pretvore u riječi i da vi čujete taj moj glas ili uopće glas, te misli bi i dalje ostale skrivene. Što je glas? Što bi bila definicija glasa prema tomu? Glas je sredstvo da se čuje što? Riječ. Recite mi iz ove sad definicije koju smo postavili, što je zapravo Ivan odgovorio? Ja sam glas u prilog riječi. Tko je riječ? Tko je riječ? Sjećate se koje poglavlje smo otvorili? Kako počinje to poglavlje? Prvo poglavlje Ivanovo. U početku bješe riječ. I dalje i riječ bješe u Boga. I riječ bješe Bog. I sve je kroz riječ postalo i tako dalje. I na kraju cijela priča završava i riječ postade što? Tijelo. Što je ovdje prorok Ivan odgovorio? Ja sam glas u prilog riječi. Kako vam se sviđa ovakav odgovor? Ovo je, kao i cijelo Ivanovo evanđelje, duboka misao, dublja od onog što je moguće ovako samo površno naglasiti. Vi znate da Ivan kao veliki filozof, ali u ovom slučaju filozof koji je poznavao onaj božanski um, iznosi ovo svoje evanđelje i pokušava naglasiti i istaknuti na jedan vrlo, vrlo fini, na vrlo sofisticirani način ono što je od tolike vrijednosti da zapravo najveći umovi do dana današnjeg još nisu iščitali puno značenja onoga što je ovdje napisano. Za nas večeras itekako je poučno da možemo pročitati ovaj prekrasan odgovor. Ivan je rekao, ja sam ovdje da bi se čuo netko drugi. Zapravo uopće nisam ja važan.
Ja sam samo tu kao instrument koji treba da prenese glas nekoga drugoga koji već je glasan tamo negdje. Gdje je to tamo negdje? U pustinji. On je tamo, on već ide, njegov glas odjekuje, vi ga još ne čujete, ali ja stojim ovdje u namjeri da ukažem na koga? Na njega. To je fantastična misao koju mi pronalazimo. I onda ide ona druga misao koju smo pročitali, kaže, ja sam glas onoga koji viče u pustinji, ispravite put Gospodnji. Ne znam koliko se vas sjeća, ali vjerojatno se mnogi od vas po godinama to mogu procijeniti, sjeća onih trenutaka kad se nismo vozili po asfaltiranim cestama, kad je bilo i rupa i onih glava. I kad su obična kola, ona zaprežna ili kasnije motorizirana vozila, jako neudobno je bilo voziti se. Onda su slali radnike po cestama sa određenim alatkama da popunjavaju rupe ili s onim drugim alatkama da razbijaju one izbočine. To je bio jako težak posao. Užasno težak posao. Obično izvještaji i povijesti kažu da su mnogi ti cestovni ili drumski radnici završavali svoje živote u tim teškim okolnostima. Ovdje apostol Ivan govori o sebi, ja sam spreman biti drumski radnik, ja sam spreman raditi na pripremi puta da onaj tko treba doći, da taj velikodostojnik na koga trebaju sve oči biti usmjerene, da on može imati pripremljen put, gladak put, da kad dođe, da svi mogu njega prepoznati. Fantastična misao. U toj misli mi kao narod koji definitivno može slobodno sa pouzdanjem reći da pripadamo ovom posljednjem naraštaju, mi možemo prepoznati i sebe. Isus, već se čuju praktično njegovi koraci tamo negdje. I kad vas budu pitali tko ste vi, tko si brate, tko si sestra, što ćete odgovoriti? Joj, ja sam tu, mi jedemo, ne jedemo, ne pušimo, pijemo, ne pijemo, ovo pijemo, ono ne pijemo, možemo malo s alkoholom, ne, samo malo alkohola ili bez alkohola i tako dalje. To je onaj, ja bih rekao, siromašan način razmatranja. Umjesto ovakvog jednog pristupa, ja sam dostojanstvenik, ja ovdje stojim, ja se ne tresam ni pred kim, ja znam koga predstavljam, ja znam za koga su mene roditelji odgajali, vi znate da su ga na poseban način pripremali, na poseban način školovali, da bi mogao čvrsto i onako stameno stajati pred svima. I on odgovara njima na jedan fantastičan način. Zašto si ovdje? Kaže, zašto krstiš? Jesi li Ilija, Mesija i tako dalje? Kaže, ja krstim, odgovorim, a među vama stoji neko koga vi ne poznate. On je onaj koji dolazi poslije mene, ja mu nisam dostojan odriješiti sveze na obući. Drage sestre i draga braća, zašto ste vi ovdje? Zašto postojite? Koja je vaša uloga? Zašto se okupljate? Danas, kad smo dolazili, vaši susjedi i neki drugi, oni gdje živite, oni su vas vidjeli da se odjevate, da odlazite, neki od njih znaju da idete, gdje idete, nekima ste već rekli. Što mi zapravo svjedočimo? Koja je naša svrha? Što mi tim okupljanjem želimo ostvariti? To je ključno pitanje. Što onim što mi radimo, kako se ponašamo, kako govorimo, kako odgovaramo, kako djelujemo, što mi zapravo poručujemo o onome koji dolazi. Čekaj još malo, još nisam sve riješio i tako dalje, ili ja sam glas koji sam spreman govoriti u prilog riječi. U svoje vrijeme prorok Ivan je bio pozvan da priprema put prvog Kristovog dolaska. Vi i ja
smo pozvani da budemo glasnici drugog Kristovog dolaska. Moja želja da to stvarno svatko od vas bude. Želio bih samo na kraju još pročitati jednu fantastičnu molitvu koju nalazimo u Solunjanima poslanici. Mislim da je to prva Solunjanima. Samo jedan tren. Trinaesti redak drugog poglavlja. Zahvaljujemo Bogu bez prestanka što ste, zapazite, primajući riječ Božju, to jest našu propoved, primili je ne kao riječ ljudsku, nego kao uistinu riječ Božju koja se očituje svoju snagu u vama, vjernicima. Jer vi ste, braćo, postali i drage sestre, nasljedatelji Božjih kršćanskih crkava u Judeji, budući da ste pretrpjeli od svojih suplemenika ono što su i oni od Židova, od onih koji su ubili čak i Gospoda i proroke, a nas žestoko progonili i tako dalje. Apostol Pavao kaže i na izvestan način moli, zahvaljuje Bogu što je vas pozvao u službu, što vam je povjerio riječ Božju, i on istinski se moli da ta riječ, snaga te Božje riječi očituje svoju snagu u svakome od vas. I moja želja i moja molita za svakoga od vas večeras, sutra i u danima koje vam je Bog odredio bude da se ta božanska snaga Božje riječi očituje. I kad vas netko bude pitao tko si, što si, gdje si se obrazovao, u kojoj školi, kakve fakultete ti imaš, to uopće nije važno. Važno je znati tko vas je pozvao. Taj poziv i suradnja s onim koji uskoro treba doći je nešto što vam daje puni legitimitet da uspravno podignete svoje čelo i da bez ikakvog ustezanja i straha možete odgovoriti. Ja sam glas u prilog onog koji će uskoro doći. Pripremite se, on će doći, da ga u slavi dočekate. To je moja želja i molita za sve vas večeras.